kako god vrijeme bilo, držimo kako pravo. Da, da. Sad imamo doktor. Idemo unutra. Ovako velike. Što se tiče policijske uprave u cijelosti, teren je dosta neznan. Na ovoj strani ovdje imamo dosta šume, brdovito je i imamo još uvijek minski sumnjivo područje. Doduše u zadnjih par godina se to čisti, ali još uvijek imamo znači minski sumnjivo područje. Na onoj drugoj strani, na istočnoj strani, imamo močvarno područje, gdje isto migranti kad nam prolaze upadaju u razne probleme, ali to ćemo vam isto pokazati u jednom slajdu gdje smo imali spašavanje i takve ljudi. Najčešće mi ne gledamo toliko daleko. Mi gledamo na prvi kilometar, dva, tri, maksimalno pet kilometara i na tim udaljenostima vidimo solidnu sliku. Dobro je to što uz to što kamere takve imamo, dobit ćemo i nove iste takve kamere i još nekoliko komada, tako da ćemo još veće područje pokriti sa stacionarnim kamerama. Prileti, plivaj, rotimo i rotimo. Znate što neko smo istavili? Dobrodošli u jedan naš radni dan. Nije medija, ja ću se dva puta. Ide ministar i drugi put. Drago da ste vi imali priliku danas doći ovdje. Ja sam malo češće na terenu i svrha, cilj onoga što smo htjeli postići nakon što smo obišli Karlovačku županiju, dakle taj sektor granice, nekih 155 km. Ovdje je druga postava koja pokriva 207 km. Granične crte sa Bosnom i Hercegovinom. Mi se ovdje nalazimo na samoj graničnoj crti sa Bosnom i Hercegovinom, koja opet ima svoje specifičnosti. Dakle, 144 km su vodni putevi, rijeka, a ostatak su, kao što i sami možete vidjeti, nepregledne šume i da nije ovako opremljena policija u ovoj županiji, ali i na nacionalnoj razini, teško da bismo uopće mogli govoriti o učinkovitom radu. Ja sam prije svega zahvalan svim ovim ljudima što svakodnevno, 24 sata dnevno štite državnu granicu. Rezultati koje oni postižu su prepoznati na europskoj razini. Kao što ste vidjeli prošli tjedan, smo nakon prilično dugog objašnjavanja, lobiranja, zapravo dobili Europol koji je povjerio akciju hrvatske policije i bosansko-hercegovačke policije i slovenske policije. Vidimo da nam se u zadnje vrijeme javljaju, naravno već se javila Savezna Republika Njemačka, Rumunjska. Siguran sam da će biti još više zemalja koje će se uključiti u operativnu akciju Zebra. Yeah.